Zašto se bune mještani otoka Ilovika i zašto u ovim trenucima blokiraju jednu luku na susjednom otoku Lošinju? O tome razgovaramo s mojim sljedećim gostom. To je predstavnik mjesnog odbora Ilovik, gospodin Vladislav Radoslović. Dobar vam dan, dobro nam došli. Hvala lijepo. Samo moramo najprije uvesti gledatelje i pojasniti im zašto je izbila buna na otoku Iloviku. Najprije malo zemljopisa za sve one koji nisu dovoljno upućeni. Rijeka je gore, Istra je ovdje. Vidite otok Lošinj i sad ovo dolje malo, to je otok Ilovik. Sad ćemo vam povećati situaciju. Dakle, ovo je donji dio otoka Lošinja, grad Mali Lošinj, ovo je otok Ilovik. Koliko stanovnika živi na otoku Ilovik? Pa danas stvarnih stanovnika između 100 i 120. Do sada ste situaciju, odnosno vezu sa otokom u kojem ovisite, imali zahvaljujući kratkoj liniji koja je išla do uvale Mrtvaška. Ovo je ta doista mala udaljenost. Koliko brodom treba da se pređe ova udaljenost sa Ilovika na Mrtvašku? 10 minuta. To je jedna nautička milja i 10 minuta. E sad, odlučili su na razini županije, je li tako? Ne, na razini države. Na razini države da će se u Mrtvaškoj raditi velika luka. Da. Međutim, u nekim drugim okolnostima građanima bi bila omogućena neka priručna pozicija za pristajanje kako bi dalje u roku od 10 minuta sa svog udaljenog otoka mogli doći do mjesta. Međutim, vama to nije omogućeno? Ne. Dakle, zbog načina na koji je predviđen i zamišljen cijeli projekt, predviđa se da će Luka Mrtvaška biti zatvorena cirka u razdoblju od 2 godine, dakle onoliko koliko radovi traju, a danas čak znamo da će trajati i nešto duže od 2 godine, i da bismo za to vrijeme mi morali putovati zaobilaznim putem do Malog Lošinja po otvorenom moru. E, sad ću zamoliti ponovno režiju da pokaže detaljno ovu kartu. Dakle, ovo je trenutna situacija, 10 minuta. Ono što su građani Ilovika sada prisiljeni je, jesam li dobro crtao kartu, jeste. Znači okolnim otvorenim morem do Malog Lošinja. Koliko ta plovidba traje? Sati 20 po lijepom vremenu. Po ružnom? Ovisno kako je ružno vrijeme, dakle, ali može biti i do 2 sata ako brod mora tući more. Do 2 sata, znači umjesto 10 minuta 2 sata. Međutim, rekli ste mi da postoji puno ozbiljniji problem od tih 2 sata. Da, nije problem samo dužina trajanja putovanja. Problem je taj što se plovi po otvorenom moru i što ta linija ima veliki broj neplovnih dana u godini. Koliko je to veliki broj? Pa taj broj je znao ići, dakle to varira od godine do godine, ovisno o tome kako je vrijeme. Najviše je neplovnih dana u jesensko, zimskom i rano proljetnom dijelu godine, ali to je znalo biti i do 100 dana. To znači da recimo iz perspektive srednjoškolaca koji idu u Mali Lošinj, potencijalno mogu svaki treći dan ili čak i gore, ako s obzirom da školska godina se preklapa sa zimskim periodom godine, što može mi se dogoditi da pola školske godine ne mogu ići na nastavu? Dakle, kada bi išli tom linijom, to bi značilo to. Međutim, ja vam moram reći da smo mi takvu liniju imali do unatrag 12 godina, dakle, kada je u funkciju stavljena Luka Mrtvaška u kojoj se nalazi taj stari austro-ugarski mol. I situacija je bila tada takva da ni jedan ilovački srednjoškolac nije iz Ilovika putovao na nastavu u Mali Lošinj. Naime, nastava ne obuhvaća samo vrijeme od 8 ujutro do 1 popodne kada traju ti školski sati. Dakle, postoje izvan nastavne aktivnosti, postoje druge aktivnosti na kojima dijete mora sudjelovati. Ljudi su se iseljavali. I jednostavno, kada bi djeca došla u taj stadij da bi morala krenuti u srednju školu, ljudi su se jednostavno morali iseliti. Vidio sam da vam sa Lošinja poručuju da to nije baš tako, odnosno da u slučaju ružnog vremena brod može pristati u Veli Lošinj. Dakle, brod u Veli Lošinj može pristati samo u slučaju kada puše zapadni vjetar. U tom slučaju, dakle jedino u tom slučaju, brod ne može ploviti, mi kažemo, ozdola, znači na liniji prema Malom Lošinju, i može ići dakle, sa druge sjeveroistočne strane otoka Lošinja, tako je gdje je u zavjetrini. Međutim, u svim ostalim situacijama, u situacijama bure, juga, koja su najčešće, brod ne može ići ni u Veli ni u Mali. E sad, na više nivoa mi se čini problematična ova priča. Za početak, zašto mislite da investitori nisu predvidjeli mogućnost nekog privremenog pristana u Mrtvaškoj kako se ne bi remetio život na otoku? Dakle, to je potpuno nejasno. Naime, u svim infrastrukturnim projektima koji se provode u Republici Hrvatskoj, dakle na svim cestama, u svim lukama, se predviđa faznost radova, odnosno takva organizacija radova, ne mora nužno biti faznost, ali takva organizacija radova, da se ta infrastruktura može koristiti i dok radovi traju. Evo, mi na našem riječkom
lošinjskom području. Imamo sad, upravo sada u toku nekoliko takvih investicija. Jedna je investicija obnove Krčkog mosta, gdje je jednostavno privremena regulacija prometa, postoje semafori, čeka se, ali se ipak prometuje. Zašto toga ovdje nema? Zato što su vas pocijenili ili... Pa, dakle, ne, ja ne bih rekao da su nas pocijenili. Ja mislim da je izvorno to bio potpuni promašaj i zaborav na stanovnike Ilovika, a poslije kada su upoznati s problemom, mislili smo da nas je premalo i da će nas lako pregaziti. E sad, još jedan moment, kako je uopće dizajnirana ta luka? 2 metra visoka... Dakle, ta luka je predviđena, dakle, radi se za tu lokaciju, to je zapravo jedna mega luka. Dakle, danas je u toj luci postoji jedan stari kameni austro-ugarski mol koji je dugačak 15 metara, širok 3 metra, znači 45 kvadrata, a tu je predviđena luka gdje bi dužine gata od nekakvih skoro 130 metara sa lukobranom od skoro 100 metara i dubine, dakle, zalaza u more, u morski pojas, oko 30 metara. To sigurno nije za vas 100 sa Ilovika. I ono što je problematično je to što je ta luka predviđena, da cijela to buduće pristanište ima visinu od 2 metra i 1 centimetar iznad srednje razine mora. A da bi se svi gledatelji to mogli predočiti, dovoljno je da se na zidu sa metrom stave 2 metra, označe 2 metra, pa da vide da li je to moguće preskočiti. Za koga se takve luke grade na Jadranu? Gdje? Dakle, to je potpuni promašaj, to je izgradnja rive izvan svih standarda. Dakle, inače postoje standardi za rive. A na takve rive mogu pristajati brodovi od 50, 60 ili više metara. Dobro, možda oni priželjkuju, možda oni znaju nešto što vi ne znate o tome tko bi tu pristajao. Pa možda oni znaju, dakle, ali onda neka kažu tko bi tu pristajao. Dakle, takvih brodova za sada nema. Znači, jedini korisnici te luke smo za sada mi. To je državna brodska linija 311 koja plovi na ruti Ilovik-Mrtvaška. To je ruta koja je udaljena jednu nautičku milju. I mi plovimo sa malim brodom od cirka 16 metara jer je to za Ilovik dovoljno. Nama je bitno da brod plovi, da brod ima, da je mali, da je okretan, da ima sposobnost manevra i da stalno plovi. Dakle, pa makar povećavati i broj dnevnih vožnji, ali bitno je da je takav manji brod. Koliko košta ta nova luka? Prema onome što mi danas znamo, dakle, trošak izgradnje te luke je predviđen u visini od 81 miliona kuna. Dakle, radi se o drugom najvećem trenutno projektu na Jadranu. Dakle, 81 milion kuna, iako je sasvim izgledno da će ti troškovi biti puno i veći zbog naknadnih vantroškovničkih i sličnih radova. S obzirom na to da nisu spremni omogućiti vam da imate normalan pristup prema Lošinju, vi ste se odlučili za građanski neposluh. Imamo i snimke koje su vaši sugrađani, odnosno sumještani, snimili. Na koji način sada ometate radove? Dakle, radovi su počeli u drugom mjesecu, početkom drugog mjeseca i zaustavljeni su ne našom odgovornošću i ne našom krivnjom u šestom mjesecu. Radova nije bilo sve do sada i sada je izvođač došao sa investitorom i nasilno pokušavajući izbaciti nas, mještane otoka Ilovika, sa te lokacije Uvale Mrtvaška, zauzeti taj mol i praktički srušiti taj mol jer bi na taj način si doveli sebe u situaciju da im je investicija sigurna. Dobro, u ovom trenutku, ovo su snimke od jučer, što se u ovom trenutku događa? Pa mještani Ilovika su praktički cijelo selo je u Mrtvaškoj, parkirali su automobile na prilazima postojećem molu i ne dozvole da se postojeći mol ruši. Tu nije priča samo o nerazumijevanju za 100 stanovnika na jednom malom otoku. Vi ste se ni manje ni više nego obratili Olafu. Zašto? Odnosno, što vam je sumnjivo u ovoj operaciji 80 milijuna vrijedno i financirano europskim novcem? Sve sličnosti sa aferom Žalac možda su ispravne, možda nisu. Pa dakle, nije nama da je nešto sumnjivo ili nije sumnjivo. Kada smo se počeli baviti tom temom, jer smo naprosto prisiljeni se baviti tom temom, bavili smo se naravno posljedicama, jer su posljedice te koje su pogubne za nas. Međutim, kada smo vidjeli, dakle, da ne postoji razumijevanje, odnosno da je i Ministarstvo mora, koje je u početku imalo razumijevanja za potrebe Ilovika i stanovnika Ilovika, da je i ono diglo ruke od nas, ako se tako mogu izraziti, obratili smo se Olafu jer smo ustanovili čitav niz nezakonitosti na svim razinama, dakle, koje su počinjene vezano uz ovaj projekt. Na primjer, prvo je nezakonita građevinska dozvola. Znači, cijela građevinska dozvola izdana je, iako na to područje ne postoji urbanistički plan uređenja. Naš zakon o prostornom uređenju jasno kaže da se izgradnja ne može vršiti ako nema UPU-a. Dobro, znači nezakonita građevinska dozvola, nema faznih radova. Dakle, nikakve javne rasprave nije bilo. Znači, mi stanovnici Ilovika za projekt smo saznali u siječnju mjesecu ove godine, dakle 2021. godine, i to na način kada su nas došli obavijestiti da se mi moramo maknuti sva svoja vozila i dakle moramo se iseliti iz Mrtvaške i da je za nas luka blokirana. To je bio prvi doticaj, prva informacija da se nešto tamo
planira raditi i kako se planira raditi. Ima li ovdje SAFU-a, odnosno je li tu interesantna ima, uloga SAFU-a? Dakle, ima. Dakle, tu su počinjene, vjerojatno je prekratko vrijeme da sad opisujem sve taksativno, dakle sve povrede zakona koje su iznimno eklatantne, ali mogu samo radi gledatelja opisati jednu situaciju na koji način je ministarstvo, naime, ministarstvo postupalo. Naime, ovaj se projekt financira, dakle, u iznosu od 85% europskim novcem, dakle, dok drugih 15% financira sama država putem ministarstva mora. Na javni poziv Ministarstva mora, koje distribuira novac koji dobiva iz europskih fondova, Županijska lučka uprava Mali Lošinj, koja je formalni investitor projekta, dakle ne daje novac, ali je investitor zbog toga što je ta luka u njihovoj nadležnosti, prijavila se 28. listopada u 21:30, dakle noću. Tu prijavu na javni poziv u ministarstvu su mogli vidjeti najranije 29. jer noću ne rade u tri smjene. Već 30. je došla rješenje, odnosno odluka o administrativnoj provjeri projekta koju potpisuje državni tajnik Josip Bilaver, kojom izričito navodi, dakle koju šalje investitoru, kojom navodi da je projekt pregledan, da je vođeno računa, dakle da je provjerena troškovna strana projekta, kvaliteta projekta i da je... U dva dana? U jedan radni dan da se odobrava financiranje u iznosu od 81 milijun kuna, da bi već sljedećeg dana, 31.10. ministar Oleg Butković potpisao odluku o financiranju. Dakle, u taj jedan dan kada je navodno izvršena administrativna provjera projekta, nitko u ministarstvu nije mogao provjeriti i ne proučiti niti troškovnik tog projekta, a kamoli sve ove druge stvari i sve ove druge stavke, dakle, pa između ostalog i brojne nezakonitosti. Dakle, da bi već sljedećeg tjedna u SAFU bio potpisan ugovor o financiranju, dakle, kojim se SAFU obvezuje financirati iz europskih sredstava taj projekt, a naravno na strani SAFU, a taj ugovor je potpisao gospodin Petric, za kojeg znamo gdje se sada nalazi. Svi oni koji se inače bore s europskim projektima sada su ljubomorni kad čuju ovakva prolazna vremena. Tu nije kraj priče, rekli ste mi, nakon toga oni su zamislili još 200 milijuna kuna potrošiti na cestu koja bi od Malog Lošinja nova vodila do Mrtvaške. Tako je, znači cesta koja bi vodila od Malog Lošinja do Mrtvaške, to je u dužini od nekakvih 13-14 km, trebala bi se graditi nova. Navodno je sada faza izrade nekakvog projektnog rješenja za tu cestu. Dakle, to još ne znamo, ali pretpostavka izgradnje te ceste je izgradnja luke u Mrtvaškoj. Ako se ta luka za ovaj iznos koji sam govorio izgradi, slijedi izgradnja ceste od nekakvih, oni spominju iznose nekakvih 150-200 milijuna kuna, ali s obzirom na protek vremena, vjerojatno će to biti znatno više. Ako imate mega luku, zašto ne bi imali mega cestu? Tako je. Ima li neki skriveni motiv u čitavoj ovoj priči? Pa zapravo javnosti bi bilo interesantno reći da se ta luka financira sredstvima koja je Europska komisija namijenila baš za izgradnju luka u funkciji linijskih brodova. Jedini linijski brod koji plovi danas u luku Mrtvaška je linijski brod na relaciji Ilovik-Mrtvaška, dakle to je državna linija 311. Koji više neće moći pristati. A ako se ta luka takva napravi, taj linijski brod i budući, ne samo taj, nego budući linijski brodovi koji budu plovili, jer tu ne mogu biti veliki linijski brodovi, u tu luku neće moći pristati. Najavljuju da će u tu luku dolaziti i katamarani. A ta luka vam je udaljena, kao što sam već rekao, 13-14 km od Malog Lošinja. Znači, tko su putnici na katamaranima? To su osobe koje imaju osobnu prtljagu. Znači, šta će ti ljudi kad katamaran dođe sa 200, 300, 400 putnika i kada ih iskrca 14 km od Malog Lošinja, koje je najbliže naselje, što će ti ljudi? Znači, potreban bi bio javni prijevoz. A Mali Lošinj kao grad nema javni prijevoz. Dakle, to su sve nekakve iluzije. Znači, priča se o linijama, a jedina moguća linija, jedina ona koja postoji, se time onemogućuje da ide u luku Mrtvaška. Od političara tko gura ovaj projekt na ovaj način? Dakle, ovako, taj projekt očito se gura na više razina. Znači, gura ga gradonačelnica Malog Lošinja i župan Primorsko-goranski Zlatko Komadina. Dakle, to su odgovorne osobe na toj lokalnoj i regionalnoj razini. I ministar Oleg Butković na nacionalnoj razini, koji je alfa i omega tog projekta, jer je on praktički financijer tog projekta. Što bi bili motivi gospodinu Butkoviću za ovakvo, prilično čini mi se, ne baš argumentirana postupanja? Dakle, to vam ja ne mogu reći, ja ne želim špekulirati. Sve ovo što sam do sad govorio su činjenice. Dakle, ovo bi bile špekulacije. Dakle, da li su to nekakvi budući politički motivi, politički bodovi za nekakve buduće funkcije župana ili neke druge, ja to ne znam sada. Dakle, ali u svakom slučaju izvjesni motivi postoje. Ne? Jer da ne postoje, kad su se uvidjele greške, a uvidjele su se najkasnije u onom momentu kad smo mi ih na to upozorili, a upozorili smo ih, dakle, već u prvom mjesecu ove godine kad smo saznali za taj projekt, kad smo dovedeni pred gotov čin, onda bi se te greške ispravile ili bi se od takvog projekta odustalo, odnosno krenulo u izradu novog projekta. Što vi priželjkujete? Odustajanje od investiranja u Mrtvašku, promjenu projekta?
Pa dakle, tu je jedna interesantna okolnost. Znači, 2005. godine je za tu luku Mrtvaška izrađen jedan projekt koji je bio točno dvostruko manji obuhvatom, a trostruko manji vrijednošću. I taj projekt je bio prilično kvalitetan projekt, predviđao je fazno izvođenje radova i predviđao je visinu budućeg pristaništa od 1,20 m. Na temelju tog projekta je ishodovana lokacijska dozvola da bi naknadno za ovaj projekt i za potrebe ove investicije, ovog financiranja iz Europske unije, nakon što je lokacijska izdana za jedan projekt, pristupilo se ishodovanju građevinske za posve različit projekt. Naime, u međuvremenu je trebalo napumpati projekt da bi se došlo do cifre od 80 milijuna kuna koliko je stajalo na raspolaganju. Dakle, Luka Mrtvaška je zapravo metoda kako izmust tih 80 milijuna kuna i potrošiti ih. Znači, za ono što je po vašem mišljenju suvislo u Mrtvaškoj, potrebno je tri puta manje novca. Tri puta manje novca prema tom projektu i to bi bilo jedno suvislo i pametno rješenje. Dakle, a ostalih 50 milijuna kuna se moglo potrošiti možda na još koju luku? Ili na neku drugu luku ili baš na tu cestu. Ako su željeli dakle, renovirati tu cestu i ako smatraju da postoji potreba, to je bila prilika da se evo, izdvoji jedan novčani iznos upravo i za tu cestu. Zanimljiv je i moment kako druga strana, čini mi se, reagira na vaše prosvjede. Dakle, dok vi pokušavate zaštititi svoj mul, stigla je prijava pravobraniteljici za djecu da zlorabite svoju djecu u ovim prosjedima, da su vaša djeca prošlu noć bila na straži u Mrtvaškoj. Pa, to zahtijeva malo širi odgovor. Dakle, prije 12 godina kada je uvedena linija za Mrtvašku, na Iloviku je ostalo svega jedno školsko dijete i svega 50 do 60 stanovnika. Sada? Danas imamo 10 djece u osnovnoj školi, 4 srednjoškolca, a ukupno oko 20 djece do adolescentske dobi. Znači, zahvaljujući Luci Mrtvaška i zahvaljujući našim naporima, a sad ću objasniti koji su to, prije svega je to uređenje škole. Dakle, mi smo došli u situaciju prije nekoliko godina da se naša osnovna škola na Iloviku praktički urušavala. Dakle, da se krov doslovno urušavao, da djeca nisu normalnim putem mogla više ulaziti u školu nego su nekakvim prečacom jer je za svakog vjetra bi crijepovi letili sa krova, grede su popucale, dakle doslovno se urušio. I tada smo dakle, uspjeli postići nekakav dogovor, mogu tako reći, sa gradom Lošinjem, da grad financira izmjenu krova, a naši iseljenici i mi mještani smo financirali obnovu škole. Samo da kažem gledateljima, slika koja stiže s Markovog trga, poljski premijer stigao je posjet Andreju Plenkoviću. Nakon susreta bit će izjave, a bit će to i prilika da čujemo možda je li poljski premijer došao u Hrvatsku tražiti potporu za žilet žicu. Naime, oni tako zamišljaju osiguranje europskih granica. Bit će vrlo zanimljivo čuti odgovore na pitanja. Možda dobijemo i još neko dodatno pojašnjenje Andreja Plenkovića oko odnosa sa Milanovićem u kontekstu sutrašnjeg dolaska francuskog predsjednika Macrona. Ispričavam se na prekidu. Dakle, mi smo sami, to je jedinstveni primjer u Hrvatskoj, da bi naša djeca mogla ići u školu, da bismo stvorili uvjete za normalno školovanje djece, dakle, koji još uvijek nisu potpuno na razini grada jer imamo svega dvije učiteljice, koje su jedna za niže razrede i jedna koja vodi više razrede, ali su ipak puno, puno bolji dakle, sa svom didaktičkom opremom. Mi smo sami uložili novce, rad, trud, dakle, da bismo tu školu osposobili. Dakle, mi smo zaista napravili sve da ta naša djeca žive u normalnom okruženju. I imate sada, više djece, a jeste... I mi smo jedini pučinski otok na Jadranu koji je u tome uspio. Jedini. Sada nam se ovim projektom onemogućava. Dakle, ne samo da zadržimo taj broj djece, nego nam se dakle, praktički prisiljava sve mlade obitelji da se isele. I prema konvenciji o pravu djeteta, svako dijete dakle, zna što je 10 minuta i zna što je sat i 20. Inače, pravobraniteljica s djecu u svom priopćenju i kaže da je zabrinuta i za taj aspekt, ali samo da otkomentiramo ovu situaciju. Tjerate li djecu ne, da noći čuvaju? Naravno da ne tjeramo. Naime, jučer i danas je u situaciji u Luci Mrtvaška takva kakva je, kaotična. Dakle, tamo su svi mještani Ilovika, dakle, tamo se dolazi i odlazi. I moguće je da je tamo u nekom trenutku bilo i neko dijete koje je moralo ići na Ilovik ili se vratiti ili s Ilovika prema Lošinju. Prema tome, moguće da je zatečeno, ali nitko s Ilovika nije djecu po hladnoći, po kiši stavljao da tamo radi nekog razloga stražari. To je naprosto laž. Na samom smo kraju razgovora, samo još jednom da rezimiramo. Umjesto 10-minutne veze koja je moguća po svim vremenskim prilikama, forsirava se da zbog projekta za koji smatrate da je upitno transparentan i upitno koristan i težak je 80 milijuna kuna, putujete i do 2 sata po nevremenu, a stotinjak dana u godini potencijalno ćete biti odsječeni od svijeta. Tako. Što i od koga očekujete sada? Dakle, jedino razumno... Nadate li se i vi pomoći Europske javne tužiteljice? Ili... Da, dakle, naravno da se nadamo, zato smo i pisali Olafu. I nadamo se da će Olaf tu reagirati. Dakle, ja mislim da su ovdje nezakonitosti takve prirode da
da nije realno očekivati da OLAF ne otvori istragu u ovom konkretnom slučaju i nije realno očekivati da ovdje nitko ne bude kažnjen. Dakle, ovdje se zaista radi o udruživanju više ljudi kako bi se na temelju nezakonitih procedura osigurao dotok europskog novca i to ogromnog iznosa europskog novca. Dakle, šta će se događati, ja ne mogu prejudicirati, to je sad u nadležnosti OLAF-a i OLAF će o tome odlučiti. Puno hvala za danas. N1 će naravno priču pratiti i dalje i pokušat ćemo dobiti reakciju i od ministra Butkovića, ali i od ostalih uključenih u čitavu ovu priču. Za sada toliko o pobuni na Iloviku koja traje u ovim trenucima. Doslovno, ostanite s nama, uskoro smo uživo u Njemačkoj i propitujemo jednu drugu dramu u kojoj je opletena Hrvatska.